Sad, poštovane kolegice i kolege, dobrodošli na novu tribinu Društva hrvatskih književnika. Sigurno ste primijetili da smo počeli s tribinama uživo, vrijeme je da se stvarno vidimo, da pružimo jedne drugima ruke. Međutim, imam danas gošću koja živi u Jaski, pa je zgodnije priključiti se online, bit će i takvih tribina, bit ćemo raznovrsni. A moja današnja gošća je jedna vrlo energična i jedna jako draga osoba koja je nedavno primljena u Društvo hrvatskih književnika i stoga mi je posebno drago što ćemo ju ugostiti, a zove se Barbara Baždarić. Barbara, dobrodošla na ovu malu Zoom tribinu DHK. Hvala lijepa što ste me pozvali. Evo, Lado, hvala. Idemo na ti, jer onda tribina izgleda ljudski je otvorenija, a mi jesmo na ti. Dakle, Barbara Baždarić, za one koji ne znaju, diplomirala engleski i talijanski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Opširnu biografiju možete pročitati uz ovaj link koji ste pritisnuli. Sad ću samo reći ukratko da je objavila već više knjiga, uglavnom poezije, da je vrlo angažirana i u časopisima, na društvenim mrežama, da je osmislila projekte i o tome će biti riječ. Također vodi emisiju koja je vrlo važna u našem kulturnom prostoru, a to je Zarez mi je slaba točka, jako lijepo složeno igra riječi je na nivou za Zarez mi je slaba točka na Radio Jaski. Dakle, jedna vrlo svestrana autorica i danas ćemo s njom razgovarati ponajviše o njezinoj zbirci Pandorina kutija na rasprodaji. Riječ je o dvojezičnom izdanju, knjiga je izdana u Bostonu, kao i neke druge njezine knjige. Draga Barbara, Pandorina kutija na rasprodaji, jedan vrlo zanimljiv naslov. Prvo što mi pada na pamet je da se Pandora spustila na zemlju, otvorila je tu svoju kutiju, svo zlo svijeta se raspršilo na sve strane, a to su razni trendovi kojima mi robujemo, koji zapravo ugrožavaju ljudski duh, od, ne znam, plastičnih operacija, od trendova moći, ljepote, slave i raznih drugih. Čini mi se da ovaj naslov zapravo otvorio upravo to pitanje kako danas i trgovačka industrija svako zlo prodaje pod dobro. Jesam li prokužila tu metaforu? Da, na dobrom si tragu, Lado. Pandorina kutija na rasprodaji je imala niz asocijacija. Zbirku sam poprilično dugo stvarala. U jednom segmentu se zapravo radi o svim tim u tom svom zlu koje se pojavljuje u različitim segmentima, no međutim zapravo radi se i o nekakvim osobnim stvarima, možda nekakvim osobnim teretima koje sam ja zapravo mislila prodati, ali ih nitko ne može otkupiti. To je jako lijepo rečeno. Po mitu je Pandora zatvorila kutiju kako ne bi iz nje izišla nada. Nada koja bi pokosila svo zlo, međutim u tvojim zbirkama nada se širi prema raznim horizontima i čovjek nastoji sačuvati sebe. Ti otvaraš svijest prema daljinama, istražuješ jezik šume, vode, vatre. Recimo u pjesmi Predviđanje svijet te jako iznevjerio, ali ti poput mornara želiš izjedriti iz duše, dakle otvoriti jedra i otići prema ničijoj zemlji i sedefastoj slobodi. Znači puno je tih poetskih primjera, a zapravo je poanta da želiš izići iz većine i biti ono što jesi. U pjesmi Predviđanje recimo kažeš, što je vrlo indikativno za ovu zbirku, prebacujem množinu u jedninu kako bih bolje vidjela svijet. Mi živimo u svijetu u kojem je sve transparentno. Imitacija je postala trend, što je strašno. Biti kao drugi. Celebrity generacija nametnula je šemu, moramo biti poput drugih. Međutim, bit je da budemo drugačiji od drugih. Pa sam se sjetila one rečenice u Malom princu koji kaže bitno je očima nevidljivo. Je li to poanta ove poezije? Meni se čini da jest. Upravo tako, evo, baš sam razmišljala što je danas vrijednost, što je danas vrijedno, čemu se ljudi okreću i čovjek nekako dok živi pokušava naći taj nekakav smisao postojanja. Ja duboko vjerujem u stvaranje, u nešto stvaralačko i da je ta stvaralačka energija zapravo temelj postojanja. U trenucima kada čovjek zapravo pokušava izaći iz tog kaveza ništavila, ipak mu se nudi nešto. Ja mislim da tu treba jako puno i raditi na sebi, pokušavati sebe motivirati. Je li to sad nekakva fikcija, je li to nešto što mi zapravo kao ljudi pokušavamo sebi olakšati kako bismo izašli iz možda ovo nekakve depresivnije ideje, da je sve nekako prolazno i besmisleno. Ja duboko vjerujem
da su poanta zapravo i međuljudski odnosi i da je poanta u toj nekakvoj nadi, ali nadi koja je stvaralačka i stvarateljska. Da. Evo, tako bih to nekako rekla. Ali nisi slijepa i pred navalom budalaština. Na primjer, u pjesmi Skupovi otvara se svjetlo, ne mogu sad naravno sve dočarati detaljno, ali to svjetlo razdvaja vjernike, vlasnike, tigrove, šizofrene, šutljive, štićene. Pjesmu završavaš sljedećim stihovima. Ja sam znala da pripadam skupu u koji su me stavili oni što misle da nešto vide. Jesi li htjela reći da ljudi danas žive stalno u nekim ladicama, bile to političke ladice, rodne, bilo koje druge, u nekakvim skupovima pripadaju, robujemo stalno nekakvim etiketama, toliko smo rascijepkani na fragmente da ljudi više ne vide sebe kao cjelovita bića. Mislim da je to zaključak, ali ti ćeš kao autor... Sigurno da je pitanje identiteta vrlo teško u jednoj fluentnosti kakva postoji. Ovo bih prije rekla, recimo, da nas ljudi pokušavaju, znači, svrstati u nekakve skupove, definirati nas, nas koji smo, gledajte, što je čovjek zapravo? To su pitanja kojima se bave razni ljudi s raznih aspekata. Sada mi kao pojedinci, kad vas neko definira i kad vas stavlja u nekakve zatvorene okvire, zatvorene ladice, vi pokušavate dati možda ljudima do znanja da onu suštinu koju mi sami nosimo u sebi nije moguće razotkriti. Sad, ko smo mi? To samo taj sami prapočetak svega, znači, to nekakvo svjetlo, to nekakvo postojanje, ta nekakva misaona ili bilo kakva ideja koja se onda dijeli, a dijelimo je mi svi koji dijelimo ovaj prostor, koji želimo svemu dati nekakvu moguću definiciju, to su stvari kojima sam se ja bavila. Jedna od stvari kojima sam se ja bavila. Znači, kad vas neko pokušava definirati, sad se ja pitam, jesam li ja to zapravo žena, jesam li ja to, ko sam ja zapravo, u kojoj sam ja kategoriji, ko vas stavlja u kategorije, ko ima pravo pozicionirati vas tamo, to su pitanja koja su mene činila su mi se iznimno zanimljiva, pa sam recimo o tome poprilično pisala u ovom prvom dijelu Pandorine kutije. Možeš li mi dočarati? Govorimo o autorskom pravu na san. Ja ću samo jedan trenutak pokušati pojačati mrvicu mikrofon. Može, ali jako se dobro čuje. Dobro, evo ga, da vidim, dobro, ali eto nešto mi je... Dobro, evo možeš li nam pjesmu jednu pročitati? Može, evo nema problema. Odabrala sam pjesmu, recimo prvu, zove se Pursi muove. Samo izvoli, Barbara. Što se ja imam paziti ljudi, kad svaka sumnjičavost postaje uteg postojanja? Ljudi su i onako kao bolest, od koje se liječiš čitav život. Ali nikada nije dovoljno biti bolestan. Treba tu još nešto. Treba uključiti aparate. Netko će to nazvati tehnikom, drugi anđelima. Ti to možeš nazvati tijelom. Pokaži mi snagu i uvjeri me kako si prešao granicu, kako postaješ kotač, govoreći Pursi muove. Netko uvijek izgubi život zbog toga. Jako zgodno. Možeš li nam malo sama dočarati još Pandorinu kutiju? Što bih htjela reći o njoj? Kao autorica, otvoreno. A Pandorina kutija je zapravo priča koja se jedna cjelina koju sam podijelila u tri dijela. Prvi dio je zapravo autorsko pravo na san, kao što smo se dotakli. U tom prvom dijelu ja sebe pokušavam pozicionirati u tom svijetu da ostajem kao identitet, kažem, kao netko koji je pojavan u svemu ovome što se mijenja, u svoj toj fluentnosti, ali biti ući u samu suštinu sebe i probati zadržati vlastite misli i probati biti... Sad gledajte, to je u jednom trenutku čovjek ulazi, mora ući u sustav, mora ući u priču, mora ući u nešto, a želi zadržati tu nekako sepstvo i neku svoju, nešto svoje prepoznatljivo. Recimo, time sam se bavila u ovom prvom dijelu u Pandorinoj kutiji. Drugi dio sam nazvala Ima li Hitchcock Noćne more.
Tu bih rekla da su sve nekakvi strahovi, nekakve neobične pojavnosti koje su me opterećivale ili koje me opterećuju i danas možda. Tu se bavim tim, recimo, pitanjima. A u zadnjem dijelu sam nazvala Ikarov tečaj letenja, zadnju cjelinu. Nekako sam pokušala podvući i reći da je zapravo smisao postojanja učenja. Mi na neki način letimo, a onda u jednom trenutku krenemo padati. Možda bih izdvojila, pa bih baš upravo pročitala jednu pjesmu kojom završavam Pandorinu kutiju upravo iz ove cjeline Ikarov tečaj letenja, ako mogu, Lado. Možda pače. Pjesma se zove Škola. Može, izvoli. Što ako je čovjek kreda, a Bog spužva? Što ako učenici izlaze pred ploču i pišu kredom? Tko su onda učenici i što je ploča? Što ako sve već postoji? Što ako se samo netko bavi pretpostavkama? Što ako je škola upijanje, hoće li na kraju sve zamisli ostati u spužvi? Evo, vrlo zanimljivo. Jako je teško kad autor komentira vlastitu pjesmu, Salvador Dali, kad su ga pitali što znači vaša slika, on bi rekao to. Jel? Ali bih ipak voljela da nam, evo, malo o ovoj pjesmi govoriš. Znači, prozaično da je protumačiš kako si je lijepo pjesnički oblikovala. Ja sam krenula iz pozicije da je smisao postojanja učenja. Da je sve škola. Sad što je škola, to je jako širok pojam. Recimo da sam krenula što ako je čovjek kreda. Znači mi smo sredstvo koje je netko odabrao da njime piše. Što ćemo mi kao ljudi ispisati u ovom životu na nama je? A Bog spužva. Sad svatko kreće iz svoje pozicije. Ja sam pretpostavila da je u prapočetku znači Bog nekakva spužva koji će sve to na kraju upiti. Što ako učenici izlaze pred ploču? Sad je i pišu kredom. Znači, odjednom se postavlja pitanje ko su tu onda sada učenici i što je ploča i što mi tu zapravo ispisujemo. Znači, što mi nudimo? Što mi nudimo svemu tome? Što ako sve već postoji? Pazite, mi konstantno se bavimo pretpostavkama, je li tako? Da. No, međutim, što ako već u principu sve već postoji, ako već se zadano? Gdje je ta zadanost, a gdje se stvari mijenjaju? Što ako se netko bavi pretpostavkama? Ja sam bila često pod dojmom, recimo, Harmsa, koji mi je u nekim stvarima ušao i dao mi neku novu perspektivu stvari, što je to broj, ko je definirao brojeve. Tu se recimo bavim također sad u tom drugom dijelu zbirke. Ovdje sam sublimirala sve ono što sam pokušala reći. Što je to znanost? To je vrlo teško odgovoriti. Što ako je zapravo škola upijanje? Znači mi smo ovdje došli upiti nekakvo znanje, hoće li na kraju zapravo opet se vratiti na sam početak, pa su sve te zamisli, ponovo zaokružujemo, vraćaju spuži. Da. Teško je povezati i staviti. Pazite, ja uvijek doživljavam poeziju kao nekakve male filozofsko-emocionalne bombe, da su pjesme. Zato je meni poezija vrlo dinamična. Svako ima nekakvu svoju ideju što želi pjesmom iskazati. Ja mislim da se mi na neki način pokazujemo, ogoljujemo kroz pjesmu onime što nas okupira. Ono što je možda vidljivo u mojoj poeziji, što ja propitujem, je zapravo propitivanje naše pozicije, našeg smisla postojanja i što mi kao pojedinci možemo učiniti. Tu bih povezala još jednu stvar. Ono što mene fascinira, inače vitalnost kod ljudi, inače nekakva energičnost. Znači da mi ostavljamo dojam da pokušavamo iz svega izvući nešto pozitivno. Sad, nešto vitalno, nešto. Znači, što ćemo mi i u kojem ćemo mi smjeru ići, to ja mislim da je zapravo taj neki naš put. Evo, da ne duljim dalje, ovo bi bila neka... Sve to u redu, međutim, postoji nažalost viša sila. Evo, ovaj ludi Putin koji može promijeniti sve. Luđak koji rat promatra vjerojatno kao video igru, koji misli da gumbima može promijeniti geopolitičku sliku svijeta i sudbinu ljudi, to je ono što je najstrašnije.
Pazite, ti veliki vođe, diktatori, oni na ekranu vjerojatno promatraju nešto i doživljavaju to kao fikciju, ono što je stvarno, ubijanje ljudi, nestajanje ljudi. Ima jedna pjesma Atlantida, koja je gotovo vizionarska. U toj tvojoj pjesmi nestaje svijet, netko govori prijem, halo, ovdje baza, izvucite nas. Kao da se ljudi nekako vraćaju na prapočetak. U pjesmi ustaje Homo sapiens, lijepi beton, valja brdo, kao da se svi vraćaju u predcivilizaciju. Pjesma kao da je najavila, između ostalog, ovaj strašan rat, strah za planet prije Putinove invazije. Što misliš o tome? Baš se ova pjesma klapa ovu situaciju. Idemo li Ja sam to osjećala. Definitivno to su stvari koje su me uvijek fascinirale, pored ostaloga i naravno i povijest i geopolitika i sve stvari. Ja sam osjećala da nadolazi tako nešto. Tu jesu bila nekakva predviđanja jedne vrste uništenja. Sada gledajte, o situaciji u kojoj se mi nalazimo zaista se može raspravljati sa niza aspekata i kažem da je prvo što se čovjeku dešava i što mu pada na pamet je da bude ljut, da bude ogorčen, da bude pun straha. Mislim da je stvaranje straha isto tako nečija namjera. Jer kad se kreće gledajte, kako ćemo mi djelovati na problem? Problem je realan, on je tu. On je vrlo opasan, on može eskalirati svaki tren. Imamo li mi mogućnosti utjecati kao pojedinci na to? Bojim se da ne. Znači što onda ti kao pojedinac u čitavoj takvoj situaciji možeš činiti? Jedino što ti preostaje biti pribran. Pribran, promatrati stvari i pokušavati, gledajte, kad sam razgovarala sa ljudima koji su se našli u onom prijašnjem ratu, u onim groznim vremenima, pitala sam ih, koji su bili direktno povezani s ratom, kako ste opstali? Ljudi koji su bili, kažem, u jezivim situacijama, rekli su mi da ih je spasio humor. Ja mislim da stvari koje mi šaljemo od sebe, mi ćemo se morati brinuti da ostanemo zdravi. A što znači biti zdrav? To je opet sad jako jedan relativan pojam. Morat ćemo stvari umirivati, morat ćemo težiti koliko pojedinac može učiniti, to je na njemu. On pronalazi rješenja kako može djelovati na nekakvu globalnu situaciju na koju prvenstveno ima jako malo utjecaja. I može li se to riješiti? Gledajte, ja duboko vjerujem da budemo li svi pojedinačno utjecali mirom, utjecali željom da se stvari riješe, da će na globalnoj razini ipak doći do jednog trenutka kada će taj mir morati zadobiti više prostora. Sad, kako će to izgledati? To su sve definitivno ovo što sam u Atlantidi napisala. To su mogući strahovi, to su moguća predviđanja, mogući scenariji. I kako će to sve završiti, možda će ostati sve, možda je već sve u spužvi. Sve je tajna, naravno, ne bi bilo ni poezije da imamo predvidivo svijeta. Upravo to što je sve nedefinirano čini umjetnost logično, jer ne bi bilo umjetnosti da stvari jasne. Da. Naravno da evo, ima tome stvarno nešto na što se čovjek naježi kad ti vraćaš tog čovjeka u spilju, tako reći, sve od početka. Možda je potrebno na neki čudan način da se krene od početka, da se pročiste stvari, ovo sad govorim teoretski naravno, ali mnogi su govorili da će civilizacija, mislim što bi bilo zaista i logično ako govorimo o knjizi Otkrovenja, ne mislim naravno na žrtve, ne dao Bog, ali možda je zaista ova civilizacija postala previše tehnološka, tehnologija sve više napreduje, duh sve više nazaduje. Mislim, to je paradoks i tu mora doći do nekog pucanja, bez obzira na ove ratove, naravno, da ljudski duh mora naći svoj put. Trebamo li početi od početka njegovati pismo, zabijati klinove riječi, stvarati prvu komunikaciju, trebamo li početi iznova? Ne možemo o tome naravno govoriti, možemo svašta reći i da da i da ne. I to su sad razne teorije svijeta. Evo recimo Ivanovo Otkrovenje, odnosno zadnja knjiga biblijska, najavljuje smak svijeta i spas ljudi koji su duhovna bića koji će ponovo stvoriti kraljevstvo nebesko. Ima sasvim drugačijih teorija o robotima koji će potpuno uništiti čovjeka.
Ima i drugih teorija da je ovo toliko već prezasićeno brzinom, digitalnim stvarima i raznim nekakvim aparatima da jednostavno duh taj mora ponovno doživjeti renesansu, jer nemoguće da se kultura već toliko stvarno potiskuje u korist tehnoloških, kompjuterskih, ne znam kakvih već znanosti. Duh mora naći svoj put. Ima raznih teorija, ja vjerujem u renesansu. Ako je poslije srednjeg vijeka mračnog došla jedna renesansa koja je totalno drugačije postavila svijet, zašto je poslije svih ovih ludosti ne bi došla na nova duhovna renesansa? Ko to zna? Dakle, imamo raznih teorija, sada da ja ne duljim. Evo, Barbara u jednom se intervju govorila o svojoj buntovnoj naravi i o izazovima alternativne scene. To me jako zanima, kako je alternativna scena kod nas? Šta te privlači u toj alternativnoj sceni? I zanima me svi ti ljudi koji nisu insajderi, nego outsideri, su to zapravo individualci. Reci mi nešto o tome. A još kao studentica, dok sam još bila i šetala hodnicima Filozofskog fakulteta kao nekakve različitim buntovnim fazama od punka do ne znam nekakve dark faze, svega i svačega, gdje sam se na neki način bunila protiv sustava kao takvog, nikako nisam mogla prihvatiti zadanost. Uvijek sam vidjela spas u nekakvim individualnim umovima i ljudima koji su na neki način, koji promišljaju drugačije od drugih, koji su pomalo nekakvi outsideri. Ja imam osjećaj kad jednom čovjek uđe u bilo kakav skup, najmo reći, on gubi slobodu individualnog izražavanja mišljenja i počinje biti svoja neka vrst marionete. Sad, je li to onaj buntovni dio u meni? Ja sam jako teško uklopiva osoba. Jako teško mogu u toj nekakvoj, možda bih prije rekla, prvotnoj životnoj fazi u kojoj sam bila radikalna i u kojoj sam mislila da kao pojedinac mogu mijenjati svijet i da ću se boriti protiv zadanosti, protiv nekakvih normi koje meni nisu u toj fazi odgovarale. To se kod mene prvenstveno vidjelo, ja bih rekla, u glazbi. Ja sam se dugo identificirala sa tim glazbenim žanrovima, kažem, i svim mogućim stvarima. Jako su mi odgovarali ljudi, ne znam, iz Jabuke, iz, ne znam, Đure, gdje sam sve izlazila van u svojim studentskim danima, iz Pauka i tako dalje, i klubovima gdje smo mi razglabali o smislu života i mislim da smo najpametniji, da možemo stvari mijenjati. Ono što bih danas rekla je da vidim spas u miru, u nekakvom pomirenju i nekakvoj manjoj agresivnosti. Kako sam kod sebe vidjela da taj nekakva moja radikalnost jednostavno smeta okolinu, onda sam sve više ponirala u sebe i danas mislim da se jedino nekakvim mirnim putem, neagresivnim putem i pozitivnom energijom mogu mijenjati stvari, ali da bi trebalo ući u suštinu. Ono što mene zapravo smeta je jedan komercijalni pristup životu u kojemu se sve trivializira, u kojemu je sve potrošnja, u kojemu svi već znamo se stvaraju takozvane, ne znam, nekakve ovčice koje prate potrošačke trendove i gdje mi postajemo netko ko ponovo ne može iskazati odnosno postaješ dio mase. Evo, to bih rekla i mislim da jedino što nas može ostaviti na svijetu su djeca, su ljudi, nove generacije, u koje treba usaditi osjećaj da trebaju razviti kritičko mišljenje i da je jedino na taj način da se odupremo toj površnosti i da počinjemo zaista misliti da nam je to nekakav jedini spas. Eto, to da. Recimo Ima jedna Rafaelova slika na kojoj stoji ulazi Aristotel i svi mudraci onako se dižu, odnosno stoje sa velikim udivljenjem, gledaju njega kao Boga. Znači, ta slika simbolizira vrijeme učitelja, filozofa koji su razvijali ljudski um. Danas je vrijeme učenika. Ovo današnje vrijeme je vrijeme kada su učenici dobili, odnosno mladi, zapravo možda i veća prava nego što bi trebala imati, jer se javljaju razne nevladine udruge koje one moraju opravdati sredstva, pa ako neko malo udari dijete po guzi, počnu svi filozofi skakati kako je to nešto strašno, javi se jedna atrakcija u medijima koja ne zaslužuje uopće taj prostor, jer nije to nasilje ako malo dijete lupiš po guzi, simbolično naravno. Dakle, ovo je vrijeme kada svatko sada ima pravo na samoizražavanje, pa i učenici imaju pravo napadati profesore
To je sad jedna strana priče. Mnogi mi kažu da su učenici zatupjeli, da ne čitaju lektiru, da je ovo vrijeme slike, da kažu što ću čitati kad sam gledao film, da misle da im je sve dostupno, da su tamo za laptopom, da misle da u jednom trenutku mogu imati sve. A s druge strane čujem priče profesora poput tebe da to nije tako, da su ta djeca ipak itekako kritična, itekako kreativna. Pa mi evo objasni kao profesorica, odnosno razbi mi tu frazu da su učenici danas lijeni, da ništa ne znaju. Je li ljudi pretjeruju? Izgleda da to nije tako po tebi. Po meni to definitivno nije tako, ja imam nekako drugo iskustvo. Moje iskustvo je, evo ja 21 godinu radim u srednjoj školi i u svojoj školi, u srednjoj školi Jastrebarsko, ja sam stekla dojam da ja nikad nisam imala nekih, evo iskreno, sukoba sa djecom. Ne mogu reći niti da su oni bili prema meni ili prema bilo kome nešto posebno bezobrazni, agresivni i tako dalje. Ono što mogu reći da su oni vrlo kreativni. A to, evo, možda bih tu govorila o ovom svom jednom projektu na kojem sam dugo radila. Da, to mi baš objasni. O gesti, zapravo, kad sam, naša ravnateljica je rekla bi li netko se bavio nekakvim kreativnim radom, i onda sam ja razmišljala na koji način doprijeti do djece da na što brži način doprem do onog drugog dijela njih koji se ne pokazuje u samoj nastavi. Onda sam osmislila projekt koji sam nazvala Gesta. Gesta je zapravo skraćenica bila za gimnazijsko ekonomsko strojarsku trgovačku audiciju, tako sam to osmislila, koji ima i zapravo i drugo značenje, i sami znamo što znači riječ gesta. I onda sam davala teme, znači 3 teme bih ja ponudila učenicima. Mi smo formirali razredne skupine, 10-ak učenika iz svakog razreda je sudjelovalo i tad smo radili kratkominutne predstave. Sve su predstave trebale uključivati elemente pjevanja pjesme i glume, ne iz razloga da to budu nekakvi muzikli ili nešto, nego kako bih što više ljudi mogla detektirati u smislu da prepoznam ko je jak u svemu tome. Onda smo, kako su to djeca uvijek vole biti nagrađivana, osmislili smo takozvane gestiće. Gestići su se davali za najboljeg glumca, najboljeg pjevača, najboljeg multitalenta i tako redom. I tada smo zapravo, kad sam zbrojila direktno, u predstave je bilo uključeno preko 100 i nešto učenika naše škole, u popratnim stvarima još sigurno 50-60 ljudi. Sve su predstave bile multimedijske, održavale su se u kinu. Tada smo oformili i filmsku skupinu, dijelovi predstava su imali dijelove filma, imali smo glazbeni bend, to je bilo tolika stvaralačka energija, mi smo funkcionirali ko jedno. Cijela škola vam je odisala jednom kreativnom energijom u kojoj se pjevalo, sviralo, recitiralo, glumilo. Kad vi vidite da se oni ponašaju ko mravi, da su oni spremni sve napraviti, imali smo ljude, znači djeca su izrađivala sama kostime, likovna skupina izrađivala gestiće, scenografiju. Nama je toliko porastao broj upisa djece na akademiju. Kako je to zapravo krenulo, što je mene motiviralo? Mi smo otišli na predstavu Gloria u HNK i većina djece, a bili smo sami u kazalištu, nije bila dovoljno koncentrirana, ja bih rekla, nije bila naviknuta na kazalište. Oni su se, izvodili su svašta, vikali su kakve noge, našta, dobacivali glumcima. Zapravo nisu imali kulturu ophođenja u kazalištu. Vi ne bi vjerovali, ja sam 8 godina radila taj projekt, mi preko 100-tinjak predstava, tih kratkominutnih, smo mi odradili od te nekakve 2010. do 2018. do samog početka korone, i djeca su se naučila ponašati u kazalištu, oni su zavoljeli predstave, oni su toliko toga radili, to se prenijelo dalje na razrede. Mi smo, kako postoji Lidrano, isto tako, mi smo u svakom trenutku znali s kojim arsenalom mi baratamo. Mi smo za svaku ulogu imali točnog čovjeka, točnog učenika. Kad smo radili, mislim, to je toliko bilo multifunkcionalno, tako da je Gesta zapravo bila, to mi je jako drago, prepoznata, i 2014. godine je Gesta dobila nagradu za najbolji edukativni kreativni projekt Hrvatske od strane udruge Mrak na danima kreativnosti. To nam je dalo veliki vjetar u leđa i potvrdu, time da su članovi žirija tada bili renomirani umjetnici, glazbenici, književnici. Oni su to doživjeli kao nekakav rasadnik talenata.
I kad vi vidite da što ta djeca sve mogu, to vam daje toliku snagu, što oni sve, i kad oni kažu djeca nisu kreativna, s djecom treba raditi, s djecom, njih treba učiti, njih treba uputiti, ne može nitko sam zavoljeti, ne znam, nešto ako o tome ništa ne zna. Normalno da kad nešto ne znaš da odbijaš. Ali da bi mi imali, mi se često bavimo samima sobom. Znači mi pišemo, a nismo svjesni da mi moramo imati nekoga ko će to čitati. Ako mi ne odgojimo sve nove generacije koje će znati cijeniti što je to. Evo jučer i recimo u Jaski bilo zanimljivo, održala se promocija mog učenika i Tina Fresla i njegove zbirke. Kad vi vidite da mladi ljudi slušaju s tolikim poštovanjem poeziju, njegovi prijatelji, oni mijenjaju stav prema poeziji. Znači, mi ne smijemo biti samodopadni, samodostatni i misliti mi nešto ne, mi moramo otvoriti poeziju za nove naraštaje, naučiti ih voljeti, slušati i razumjeti. To je stvar motivacije. Zapravo ljudi u suštini ostaju isti, svijet je ostao isti. On je samo dobio drugčiju dekoraciju, scenografiju. Kad sam rekla duhovnost nazaduje, mislila sam na položaj duhovnosti u društvu, ne znam, u tome što se malo daje za kulturne projekte, a više se izdvaja, ne znam, za nešto drugo, za kulturu se daje recimo 0,8% ili 0,5% cjelokupnog budžeta. Mislila sam na status, dakle, kulture u društvu, ali duhovnost naravno uvijek postoji. Ona je možda negdje zakopana, treba iskopati. Znači, ako motivirate ljude, možete dobiti sve. To sam ja bila i vidjela na jučerašnjoj promociji, zadivljena kako onaj dečko pjevao, svirao, koji je to talent. Tim Fresl s onom svom sjajnom poezijom. Znači, mladi su toliko sposobni, ali jako je teško danas pronaći put, jer danas se sve svodi na korisna veze, na moć i teško je jako u ovom društvu da jedan takav mladi čovjek ide prirodnim putem svog talenta, da pusti talent kao vodu u gumi i ta će se guma jednostavno širiti, pucaće, prskaće voda na sve strane. Zašto? Jednostavno zato što danas eto u društvu nije niko baš previše ni zainteresiran za poeziju, što je žalosno, izdavači nisu, manje prodaju, pa onda tvrde poezija se ne čita, nije točno. Vidite te pjesnike, pjesnici uvijek imaju te nekakva gostovanja u svijetu, oni se stalno okupljaju, možda zato što nemaju publike pa su previše počeli biti posvećeni sami sebi. To su fantastične te pjesničke grupe, ima ih jako puno, festivala poezije ovdje u svijetu, oni se drže kao jedan mali otok. Dakle, svega uvijek ima, samo treba nešto znati afirmirati. Ono što je danas bitno, da se stvari pomoću PR-a iznesu na vidjelo. Međutim, nemaju svi taj dar kod ti. Ti trebaš ono što vidiš jednostavno prezentirati. Društvene mreže, zašto ne? Tu ima sve smeća, ali ima i korisne stvari. Informirat ćeš ljude, prijatelje, da je neko gostovo, da neko napravio. Ima u svemu dobrog i loše, kao i nož. Nožem možemo rezati kruh, možemo ubiti čovjeka. Znači, sve ima dobru i lošu stranu, bitno je kako se to usmjeri. Znači, evo mi je jako drago čuti, jer jučer sam bila, naježena na toj promociji, kad sam vidjela dječka od 18 godina, koji tako promišlja svijet, poeziju, kulturu, s onim svojim fantastičnim pjesmama, punim metafora, dečka koji je svirao, ma bolje nego naši afirmirani pjevači mnogi. Naš je Vanja baš bio odabran na gesti i prepoznat kao najbolji glazbenik. Fascinantno je, ja se njega sjećam kad je promišljao hoće li on uopće nastupati. On je išao recimo u strojarsku školu i netko bi očekivao gdje ćeš ti među njima naći nekoga kog zanima glazba, ali kad mu date prostora, koliko je te djece bilo koji su danas, kažem, i glumci i koji su i redatelji, evo recimo tu su iznijekli i Agostini i Martin Kuhar koji su danas, evo Kuhar mi je završio, glumac je, pa je toliko od glazbenika, od svega, kad vi vidite što ta djeca imaju u sebi i ako ništa drugo, oni su se naučili ponašati u čitavom tom projektu i timski reagirati i naučiti se da je prirodno dok stvaraš, ljutiti se i da misliš da to ništa ne vrijedi, ali u konačnici ono što je nama ostalo su tolike lijepe uspomene i vrijednost svega toga što smo zajedno gradili. Pa svaka čast, ja isto volim mlade ljude, nisam od onih babačan grizavih koji ne voli mlade, ima tih babuskara puno. Hvala Bogu, kad vidim mladog čovjeka, stvarno sam sretna, jer mislim, Bože moj, to je prirodan tijek stvari. I drago mi je, mi kažemo mediji su površni, ali pametan čovjek će iskoristiti medijski trik da privuče ljude pametnim stvarima. Napraviš jednu pozivnicu s atraktivnim naslovom, baciš udicu novinarima. Oni dođu, dakle, namame se
I onda ih nam namiši dovedeš ih na jedan lijepi duhovni skup i oni o tome napišu izvještaj. Znači moramo se prilagoditi, znači ne možemo biti autistično duhovni i onda se žaliti na svijet. Moramo prihvatiti izazove ovog stoljeća kao način da na drugi način plasiramo tu duhovnost. Mislim, nećemo je naravno banalizirati. Ali evo, dovoljno je malo stvari. Jedan trik, jedna dobra reklama, dobar plakat, evo te gesta, to ne znam kako si ti to sve napravila. Znači, bitno je, eto, kako bi rekla, motivirati. Evo, Barbara, ja sam se raspričala jer ovo sam shvatila kao dijalog, što znači da si bila zanimljiva, da si me motivirala da pričam. Premda, eto, nadam se da nisam bila dosadna ni ja, ali ajde mi za kraj još nešto reci ili pročitaj pjesmu jednu. Molim te. Evo, za kraj bih, onda ću pročitati jednu svoju pjesmu i još reći nekoliko zadnjih rečenica. Evo, možda pjesma Pričamo. Kad smo toliko pričale, da završimo cijelu priču pjesmom Pričamo. Kao da drva cijepaš dok pričaš, ti usitnjavaš cijepanice, moji Šimune. Pa se njima griješ. Udarala bi puškarova, da ni trepnula ne bi. Misleći kako se sve treba razlomiti, jer se veliki komadi drva teško mogu zapaliti bez onog sitnog iverja. Sva su pitanja udarci, znaš li ti to, Šimune, ti što ti ime znači, on je čuo. A čuo si da se od šume ne vidi drvo, a u drvu se ne vidi iver, i iver se u drvu sav izgubi. Pitaću te nešto, a ti odgovori kad te pitam. Vidjet ću koliko se možeš razlomiti i onda ću znati koliko se nas dvoje ugrijati možemo. Bravo, Barbara, ako lijepo čitaš, malo pisaca znači da svoj tekst, neki pisci ubiju tekst čitanjem, ali ti znaš to. Što bi nam Barbara rekla za kraj? Pa za kraj bih rekla da je teško na kraju krajeva u cijeloj ovoj zbilji u kojoj živimo, u kojoj se vrlo lako čovjek izgubi u nekakvom nihilizmu, u nekakvoj negativnosti, u nekakvom besmislu. Treba vjerovati da ipak mi možemo stvarati svijet svojim, i to onaj ljepši svijet, svojom energijom i da je tom, budemo li pomagali jedni drugima. Mislim da je u životu najvažnije osvijestiti čovjeka pored sebe, da se čovjek u čovjeku prepoznaje, da mi nismo ovdje kako bi živjeli u konkurenciji, da gledajte, konkurencija je neminovna, ali mislim da je najvrijednije, najbitnije rasti samo unutar sebe i da je to zapravo, kažem, jedan vid učenja i da budemo uvijek svjesni zašto smo tu, za koga smo tu, kome smo sve potrebni i kad mislimo da ne možemo stvari mijenjati, ja nekako vjerujem da je ta nekakva naša energija itekako snažna i budemo li se svi zajedno prvenstveno pokušavali voljeti, što je teško izjaviti i reći, da ćemo promijeniti sve ovo ružno što nas okružuje. Hvala, Barbara, ja vjerujem u to. Optimizam, moramo biti optimisti, destrukcija ne vodi nikamo, ni do samoga sebe, ni do drugih. Ja vjerujem isto u to. Duh je jedan entitet koji je neuništiv. I to će ja mislim da će opet doći ta faza kad će se jako cijeniti intelektualni duhovni rad. Mora, jer ovo zatupljivanje je prošlo. Jednostavno, svak je dobio 5 minuta, u redu. 5 minuta, što se kaže Hitleru, 5 minuta Židovu, kako se to slikovito kaže, dakle 5 minuta pametnom, 5 minuta budali. Međutim, doći će do jednog zasićenja svim tim budalaštinama i ponovo ovo što ljudi rade pametno će dobiti svoj elitni nivo. Ja sam u to uvjerena. Znači, vjerujem isto kao ti. Čuj, energija je bitna, pa svijet je prepun nevidljive rasute dobrote. Ali mi svi gledamo ovog luđaka Putina. Mislim, ko zna, možda, naravno, neće ništa biti, vjerujem da neće. Ali zla je uvijek bilo, gledajte, to je prirodno, to je nekakva protuteža ovom dobrom, da kako bi prepoznavali to, ali ono što je, ratova će biti dok je čovjeka, eto tako smo postavljeni na hereni. Ali kažem, ako budemo li vjerovali da, gledajte, postavljanje granica, ko je izmislio granice? Na kraju granice smo postavljali sami i mi ćemo platiti cijenu zbog postavljanja granica.
Suštinski, zašto je to tako, naravno da je vrlo teško odgovoriti, ali sad kažem ove teritorijalne granice, naravno da granice u svemu moraju postojati kao takve, inače bi čovjek ponašao se van svih parametara. Ali što je vrijedno i što je to zaista, to su sve pitanja koja ćemo odgovarati i biti odgovorni. Mislim, ako ne budemo cijenili ljudski život, ako budemo ga tretirali da je to nešto što se može samo tako izbrisati, ko će, mislim, ja ne znam ko može biti u tijelu, u tom nekakvom hardveru, a znati da je odgovoran za smrt toliko ljudi, meni je to van svake pameti. Naravno, čovjek je ratovao, ali sagradio toliko divnih građevina, napisao toliko divnih knjiga, toliko skladao sjajnih kompozicija. Prema tome, paralelni su svijetovi, neki idu tako dalje, naravno da bude što više dobra, što manje zla. Hvala ti, draga Barbara, na ovom zanimljivom intervju. Poštovane dame i gospodo, bila je ovo Barbara Bardažić, sad sam se zeznula na kraju. Bila je ovo Barbara Baždarić, toliko mi je draga, toliko sam ja energična da se zapličem samo vlastiti jezik. Dakle, bila je ovo naša draga Barbara Baždarić, književnica, pjesnikinja, članica Društva hrvatskih književnika od nedavno, što mi je jako drago. Barbara, hvala na ovom jako zanimljivom intervju, želim ti puno sreće u radu i da se granaš na sve strane i dalje. Hvala lijepa, Barbara. Hvala lijepa, Lado, što si me pozvala i bila mi je čast. Hvala, draga Barbara Baždarić. Barbara Baždarić. Do slušanja.